Sustav nadzora tlaka u gumama prikazuje trenutačni tlak u gumama na instrumentnoj ploči. Obavještava vozača ako je tlak u gumama prenizak. Ponovno postavljanje referentne vrijednosti tlaka zraka u gumama mora se obaviti nakon provjere hladnih guma. Nakon toga se tlak u četiri gume podešava prema potrebi. To se aktivira na višefunkcijskom zaslonu.